Cijenjeni slušatelji, topao pozdrav. Podsjećam vas, danas je 8. veljače, 8. dan već drugog mjeseca 2011. godine. I sjetite se, radi se o emisiji Utorkom, u kojoj neprestano želimo naučiti tko je to zapravo čovjek. I učeći upravo tu antropologiju, a to znači učeći upravo po čemu je čovjek, specifično čovjek, otkrivam polako koliko je čovjek iznutra i izvana ranjen. I otkrivamo kako je život na zemlji ništa drugo nego patnja. I koliko drugačije misli nije realan. Čim se rodi, čovjek plače. Kada umire, plače on, ali plaču za njim svi što ga gube. Na svakom koraku nemaš ništa dobroga ako ne proliješ znoj i ako ponekad i krv proliješ. Još nije postao ni jedan sistem, ni jedan način života koji bi čovjek omogućio da zbilja bude sretan i zadovoljan. Naporan je život na zemlji. I tko to razumije, taj onda zna koja mu je zadaća ovdje na zemlji. Zato bih volio da večeras budete uz nas i da nekako budete opušteni. Pokušajte uzeti olovku i papir pa se zabilježiti ono što vam se čini da je za vaš tjedan koji ispred vas, da je vrlo važno. Onda pokušajte razmišljati sve više i više, jer želio bih vas obavijestiti zapravo da ono što govorimo o hagioterapiji, evangelizaciji, da se tu radi zapravo o temeljnom obraćenju i o temeljnoj promjeni čovečanstva i čovjeka i ljudske povijesti. Ne možemo mijenjati do kraja ni svakog čovjeka, niti situaciju svakog čovjeka. Mi ne možemo svima osigurati kruha i vode i vina i tako dalje. Ne možemo svima osigurati da bude sve. To su tek čežnje. I dokle god to zatim čeznemo i dokle god mislimo da se to može, ovdje na zemlji smo prenaivni. Zato ponovno i ponovno upozoravam ono što crkva govori o istočnom grijehu, ono što govori o tome Biblija u trećem poglavlju knjige Postanka, kada sam izbačen iz raja, to su temeljne spoznaje bez kojih zapravo mi ne razumijemo što je to život na zemlji. I onda ćemo stalno biti prevareni, stalno ćemo misliti ako se vlast promijeni, pa dođe netko drugi vlast, bit će nam bolje, dođe netko treći, bit će nam bolje. I onda ćemo stvarati teške revolucije u kojoj ćemo ubiti jedan dio, toliko milijuna ljudi, da bi drugi dio, 1000, 2000 njih, uživalo plodove tog našeg ubijanja. Ne postoji mogućnost da svatko bude sretan. I ne postoji mogućnost da svatko ima sve. I ne postoji mogućnost da itko bude na zemlji da ne pati. Najviše pate bogataši. I možda najmanje pate siromasi, jer su realni, jer su normalni. Zato je veoma važno, poštovani slušatelji, prepoznati upravo to da rješenje svih čovjekovih problema nije izvana. Nije time da mijenjamo ljude jedne za drugim, nije time da mijenjamo sisteme, bilo političke, bilo gospodarske, bilo kakve druge, apsolutno. Idite u Švicarsku i pitajte da li oni bolje žive, idite u Švedsku i pitajte da li je njima lakše, idite u Norvešku pa ćete vidjeti. Imamo krive slike o tim ljudima i o gospodarstvenicima i drugima u tim zemljama. Imamo lijepe slike naslikane nekim bojama koje nisu realne. Ne postoji čovjek koji nije patnik. Muka je biti čovjek na zemlji. I to je borba, čovjek biti na zemlji. I ako je sin čovječe kad je došao, preuzeo križ i muku i smrt, onda svake druge naše opcije su zapravo naivne. Govorim to, poštovani slušatelji, što ima i među našim slušateljima koji pišu i onda bi htjeli jednostavno da budemo revolucionarni i da tražimo da se promijeni vlast, promijene se gospodarstvenici, promijene se ljudi, koji traže da se svi ljudi oko njih promijene, onda bi njima bilo bolje. A naša je čitava strategija u tome, promijeni se ti i bit će ne samo tebi, nego i svima bolje. Samo se ti promijeni. Jer i kad se svi promijene, tebe će opet boljeti zub i ti opet i kad se najedeš postaćeš gladan i pred tobom će opet stajati smrt i pred tobom će opet i promete nesreće i sve drugo i opet će biti ljudi koji te mrze. Time što druge rješavaš, što činiš da bi drugi bili dobri i čestiti, nećeš riješiti baš ništa.
I kad mislimo i na naše izbore, bit će izbore pa ćemo birati, recite mi, zar može neko drugi bolji doći na vlast? Tko god bude na vlasti, on ide na vlast samo zato da preuzme moć, jer vlast je moć. I znamo da je suvremena vlast, suvremene države, suvremena politika, da je nemoralna. To je jasno, jer ona se ne ravna po moralu, nego se ravna po moći. Kako znati voditi pojedine institucije državne? Kako znati prema drugima i drugim državama, ali i drugim raznim grupacijama u vlastitom društvu, kako se znati vladati? Onda kako znati prema onima koji su ti protivnici u strankama i politici i tako dalje, kako se prema njima vladati? Politika je nešto sasvim drugo nego što mi obično sebi umišljamo. I zato ne postoje bolji sistemi, ne postoje bolje stranke, ne postoje bolji ljudi. Gdje vidim da može nastati bolji čovjek? Samo ako se promijene oni koji su na vlasti ili koji žele doći na vlast. Ako to budu ljudi koji ne budu uzeli vlast da bi imali moć, a mi svi da budemo nemoćni prema njima, pa onda bjesnimo, onda stvaramo demonstracije, onda tražimo jednostavno da se to promijeni, ali opet promjena izvana. I u Tunisu, i u Egiptu, i svim drugim državama, samo izvana promjena ne mijenja puno, poštovani slušatelji. Promjena iznutra. A to mi drugačije rekao, onako kako je to Isus iz Nazareta lijepo izrekao, kraljestvo je Božje pred vratima. Obratite se i vjerujte radosne vijesti. A kraljestvo Božje, to je Isus i to je Duh Sveti. Isus onaj koji ubija naše grijehe. Sjetite se, jedino je Isus sve naše patnje. Ama baš svaku bol, svaku nemoć i svaku bolest, on je uništio i ozdravio i oslobodio čovjeka. Od smrti nas je oslobodio, od patnje, od grijeha, od krivnje, od zloga, od gladi i nemoći. Umnožio je kruhove samo da ljudi se imaju čega najesti. Kad ćemo shvatiti da rješenje nije u neprestanim promjenama samo ljudi i sistema, raznih, dakle, političkih, gospodarskih i sličnih sustava, nego da je u promjeni skroz sasvim drugo, da prihvataju da drugo kraljevstvo. Jer ovo je kraljevstvo kneza ovoga svijeta. Mi smo izbačeni van ovdje, u svijet grijeha, jer smo njemu predali vlast nad prirodom i nad nama. E tu je cijeli problem. I zato zlo vlada nama, a ne dobro. I promijenite svih 7 milijardi ljudi, na kojih neko drugi bude na vlasti, imat ćemo uvijek iste probleme, istu vlast, isto zlo. Čovjeka promijeniti. Bit hagioterapije i bit evangelizacije crkve je čovjeka promijeniti, srce promijeniti. Isus kaže, dajte ono što je unutra u srcu i sve će vam biti čisto. Malo je zapravo potrebno da čovjek bude sretan, samo da vlastito srce promijeni. Samo da promijeni svoju vizuru, svoj pogled na život, svoj pogled na sebe, svoj pogled na ono što je važno, a što nije važno u životu. I zato antropologija filozofska nas neizmjerno uči da idemo na bazu, na ono što je bitno, na ono što je temeljno u našem životu, da stanemo na taj vidjek, da se uspjemo na to brdo i onda da gledamo sasvim drugim očima. Samo kraljevstvo Božje, dakle, to je ono što Isus govorio, a mi smo to kraljevstvo Božje napravili nešto malo religije, mi smo napravili nešto malo lijepih propovjedi, mi smo napravili nekih malih parola i tako dalje, a ne, prijatelji, to jedino može biti i politička, i gospodarstvena, i kulturološka, i religiozna, i svaka druga stvarnost. To jedino može biti program svih nas, ako hoćemo da nam bude dobro. Jer kraljevstvo Bože mijenja čovjeka, oslobađa čovjeka od zloga, tjera zloga van, tjera zlo van, da čovjek više ne vjeruje zlu nego dobru. I što znači promjena vlasti? To samo znači, jedni su otišli, a drugi su došli da uzmu vlast, da budu bogati. I opet je nekome dobro. Zašto se toliki u našoj zemlji žele vratiti u ono što je bilo za vrijeme Jugoslavije? Jer su oni bili na vlasti, oni su imali, dakle, bili su u partiji, i njima bilo dobro. A kako je nama bilo drugima? Prema tome, dakle, uvijek će tako biti. Jedan sustav se promijeni, nekima je dobro, a nama drugima? I jedan narod uvijek pati. Siromašni ostavi siromašni. Oni šutljivi ostaju dalje šutljivi i jadni. I zato, poštovani slušatelji, s njima je Bog. S njima je Isus Krist.
Za njih je Isus Hrist uzeo križ na sebe i za njih ga je nosio. Za te siromašne, blago vama siromasi, blago vama obespravljeni, blago vama koji nemate šta jesti i piti, blago vama koji jaučete jer su vam nepravdu ljadali, pravdu vam uzeli. I zato ne bojte se. Bolji svijet je ispred nas, ne iza nas. Ne vraća se natrag, ne okreći se. On je ispred tebe. I ako to vidiš da je zapravo Kraljevstvo Bože tu pred vratima i čekate da trebamo otvoriti vrata, onda razumiješ sve ove emisije. Svijet može postati bolji. Svaki čovjek, svih 7 milijardi ljudi na zemlji mogu postati bolji. Svi mi Hrvati u našoj domovini, cijelo društvo, možemo postati čovjekoljubiviji. To je moguće, poštovani. I to moram vikati, to je moguće. Promjena iznutra znači ne to da ćemo ukloniti svako zlo, da ćemo ukloniti svaku bolest i smrt, ali da nam ni smrt ni nemoć, da nam nikako zlo ni glad neće moći naškoditi, ništa učiniti jer ćemo imati snagu da to nosimo i da to stoji pokraj nas, a da nas ne može ništa. Mi trebamo postati jaki, a ne snage izvan nas da budu jake, pa da nas onda pokore. Evo, to je ono što pojedini između naših slušatelja hoće jednostavno da prave revolucije, a znam, onda će oni dobiti bolje mjesto, a drugi? A kako svakom čovjeku pomoći? Kako obrisati suze onima koji vječito plaču i koji nisu zato ni arogantni, niti su zato revolucionarni, niti su zato bezobrazni, nego šute i nose strpljivo svoj križ, znaju, Bog zna za mene. O kako su dragocjeni tolike ljudi oko nas. Zato dakle smo prošli puta govorili kako treba naše zatvore pretvoriti u klinike. I sjetite se, poštovani slušatelji, tu je rješenje. Toliki smo pisali, pa zar je moguće da ste onako dobro pismo dobili iz zatvora u Lepoglavi? Rekao sam, pa nije to samo tamo. Ima još drugih pisama koja su još zanimljivija i još dublje obraćenje, još su teži bili zločinci, ali su se promijenili i obratili. Zašto ne bismo sve naše masovne grobnice u Hrvatskoj pretvorili u mjesta pomirenja, ljubavi, svakom dali njegovo ime, njegov križ? Zašto ne bismo svakom oprostili? Da je pripadao ne znam kojem sustavu, ne znam kojem krivom ili ne znam kakvom sistemu i ne znam kakvoj ideologiji. Zašto ne bismo svakome dali njegovo mjesto i rekli svako od nas je lutao, ali nas je Bog skrenuo na pravi put? Zašto ne dopuštamo da jedni dođu do svojih prava, a da drugi imaju previše prava? Dakle, toliko toga bi trebalo činiti, ali zato ovo što radimo u našoj emisiji nije nešto religiozno, malo i nemoćno, poštovani slušatelji. Radi se o svemoćnom Bogu i stvoritelju koji je tu na djelu. Radi se o tome kako pomoći svakom čovjeku. I onome zločincu i onom nepravedniku, onome u politici i onom gospodarstvu, onome u policiji i onome u vojsci, onome koji je u kulturi i onome koji je na fakultetu, i onome koji je mali i koji je siromaš, i onome koji je bogat i onome koji je star. Kako pomoći svakome? Kako da svaki čovjek osjeti, ima neko ko se za mene brine. Ima neko ko zna za moje suze. Ima neko ko prebrojava moje žuljeve na ruci. Ima neko ko zna moje teške noći. Ima netko ko sjedi uz moj krevet, ko sjedi uz mene, koji me pozna i koji zna moj rad, koji zna moje muke, koji zna moje grižnje savjesti. Ima netko ko će me osloboditi. I prihvatiti njega, Isusa iz Nazareta, kao onoga koji te voli, koji na tebe čeka, koji večeras upravo dolazi i hoće da ti kaže, čovječe, ne boj se, ja sam na tvojoj strani. To je ono što bismo zapravo htjeli da svaka naša emisija, da pretvori zapravo naše vanjske nemoći u unutarnje svemoći. Ponovno shvatimo, nije na nama da odmaknemo sve bakterije i viruse i promete nesreće i sva zla u svijetu, nego tome kako da to nosimo, kako da uzemo križ, da ga ponosno nosimo sve do svoga Uskrsa i tada pobjedimo zlo. Ne možemo bratiti đavla, ali možemo biti jači od njega i da nam ne može ništa. Da kažemo, pa šta onda ako moram umrijeti, pa šta onda ako moram trpiti, pa šta onda ako u životu moram ovo i ono, ali ja ću biti pošten, bit ću čovjekoljubiv, ja ću voljeti čovjeka svakoga. A tu je naša snaga, poštovani slušatelji, i pokušajmo u kratkoj pauzi malo prići k sebi.
pročitati svoje srce, odgonetnuti svoju savjest i vidjeti zapravo zašto ti živiš na zemlji. I u trenutku kad budeš umirao, hoćeš li moći reći da si činio prave stvari? Ili se trudio samo da imaš kruha, ruha i dosta novaca? Ili ti još nešto važnije?